Uveli smo autobusnu liniju 151 koja prometuje s novo izgrađenog okretišta na trgu Stjepana Severa sve do okretišta u Kustošijanskoj ulici. Sljedeće što slijedi je produžetak autobusne linije sve do Horvatnice. Obnavljamo objekat mjesnog odbora Gornje Vrapče, popularno zvan Dom kulture. Obnovili smo ulicu Josipa Frana Domina, a izgradit ćemo dječji park i park za istrčavanje pasa u Gornjem Vrapču. Obnovili smo Dom zdravlja u Vrapču i uveli red na njegovom parkingu. Ovdje iza mene počet će gradnja dječjeg parka i vježbališta za odrasle. Prvi smo uspjeli ishoditi pravomoćnu građevinsku dozvolu za izgradnju nove tržnice u Vrapču. Natječaj za izvođače radova je u pripremi. Nakon što se izabere najpovoljniji izvođač radova, odmah krećemo u izgradnju nove tržnice u Vrapču. Uredili smo i obnovili Urekovu ulicu, Žagarovu ulicu, ulicu Verije Lesjak i dio Bolničke, kao mnoge druge. Sad napokon dolazi i slijedi dugo očekivana kompletna rekonstrukcija Jačkovinskog klanca. Izgradit ćemo dom za starije i nemoćne osobe i dječji park u Vrapču. I napokon, park za istrčavanje pasa. Na našu inicijativu prvi smo u gradu započeli s uvođenjem javnih zdenaca, popularno zvani željezni franceki, i to u čitavoj gradskoj četvrti. Uredili smo terene nogometnog kluba Vrapče, nogometnog kluba Ponikve, nogometnog kluba Podsused i terene odbojke na pijesku na Vrapču. Osvijetlili smo asfaltirano rukometno i košarkaško igralište u Vrapču. Sve smo ulice asfaltirali u mjesnom odboru Stenjevec Sjever, a obnovili i pustili u funkciju staru fontanu u klinici za psihijatriju Vrapče. Izgradili smo dječji park i park za istrčavanje pasa u Malim Putinama. Uveli smo vodu u Lovački put i Donji Borčec. Započeli su uvođenje kanalizacije u ulici Dubje u duljini od čak 500 metara, a izgradit ćemo dječji park u Orešju. Uspješno provodimo program sigurnosti ispred svih osnovnih škola u našem kvartu. Napravili smo projektnu dokumentaciju za izgradnju područnjaka Medpotoki. Izgradili smo objekat mjesne samouprave Gajnice, dječje igralište u Meksičkoj ulici. Uredili smo staru dvoranu i izgradili novu trovalentnu dvoranu osnovne škole Dragutine Domjanića. Uveli smo potpuno novu prometnu regulaciju na Karažniku kako bi naši školarci imali siguran put do škole. U suradnji s Centrom za kulturu i obrazovanje Susegrad organizirali smo besplatne kazališne predstave za naše mališane. Prvo smo vijeće koje je doniralo na stotine sportskih dresova i lopti učenicima svih 6 škola u našoj gradskoj četvrti. Izgradili smo novo dječje igralište na Blanju. Uređujemo dječje igralište u Domskoj ulici u Podsusedskom dolju. Asfaltirali smo na desetke kilometara ulica samo u Podsusedu. Započeli smo s uređenjem samog centra Podsuseda. Očistili i raskrčili smo kupališni put kako bi izgradili igletiće na Savi i vratili stari sjaj Podsusedu. A ono čime smo posebno ponosni je uvođenje vodoopskrbne mreže i odvodnje u Jareku Donjem i Gornjem te Jagodišću. Sada nam je prioritet izgradnja dječjeg vrtića, osnovne škole i dječjeg igrališta u Susetskom polju, te dječjeg i sportskog igrališta na Bizeku na mjestu stare škole. Započeli smo s uređenjem svih izvora pitke vode u našoj gradskoj četvrti. Za vrijeme pandemije COVID-19 kao načelnik stožera civilne zaštite, moj tim i ja izdali smo u vrlo kratkom vremenu preko 8000 propusnica, a zbog posljedica potresa podijelili smo potreban građevinski materijal svim stradalim sugrađanima. Napravili smo veliki posao u teškim uvjetima. Čeka nas još puno toga za napraviti. Stoga izađite na izbore i glasajte za moj tim i mene, jer mi smo se dokazali.